Jelo scam, Adri ga reklamirao kako zarađuje na laptopu na tredanju dok voze auto. Ljudi moji, to je bilo u doba, ja ću vam reći osobno, jer to je bilo doba kad je i mene skema usput, ja sam bila na zadnjem sjedištu. Tad je on skema i mene i Adria. Tako da mi smo u to vrijeme, tada, mislili da je to što on radi stvarno legit, jer doveo nas je u hotel od njegovog oca i objasnija nam cijelu teoriju o tome nečemu, nebitno, ispričao nam bla bla bla. I mi smo mu povjerovali kao prijatelju, jer smo prije stvarno bili prijatelji, i mi smo mu platili novce. I rekana je kao, sad kao snimite to na story, kao stavite neki svoj link, nemam pojma, i onda će se ljudi kao nakačiti na vas. I mi smo to napravili, jer smo mi vjerovali prijatelju, znači mi smo bili glupi ko kurac, da prostite. I eto, to je bilo radi tuna. Nismo sudjelovali u tome svjesno, znajući da on vara ljude, zaista. Jema drag, predobro. Nije vam drug. Baš sam o tome pričala nedavno u svom TikTok live-u. On je prije bio Adrije, jel ja smo im pričao ovo? On je prije bio Adrijev prijatelj iz ekipe, mi smo se upoznali, ja mislim 2016. 2017. tako nešto. On je prije bio normalan momak, skroz normalan lik, studira u Americi, trenira nogomet, ima Instagram zaključan, tripo, slike, znači sve normalno, ništa, znači najnormalnija priča. I čak je u jednom periodu izbrisa sve društvene mreže, ima je samo WhatsApp. I ono, bio najnormalniji. I samo se odjedan put vratio u Hrvatsku i poludija. Ono, ne znam, dobija šizofreniju, ne znam. I u to vrijeme mi nismo bili svjesni toga. I u to doba, pošto je on bio u ekipi, Adri se družio s njim, sve je bilo onako regularno, mi nismo bili svjesni da on skema ljude na taj način. Samim time je skema i nas. I mi smo low key skemali druge ljude, ne znajući da je sve to zapravo skema. Tako da mi smo tu malo izgubili na kredibilitetu, kako bi se reklo, nesvjesno, naša greška naravno, ali jel, kad smo došli pamet i vidjeli o čemu se zapravo radi, prekinili smo apsolutno svaki kontakt s njim što se tiče javnosti.